Glava 9. I Bog blagoslovi Noja i sinove njegove i reče im, rađajte se i množite se i napunite zemlju. I sve zvijeri zemaljske, i sve ptice nebeske, i sve što ide po zemlji, i sve ribe morske, neka vas se boje i straše. Sve je predano u vaše ruke. Što se god miče i živi, neka vam bude za jelo. Sve vam to dadoh kao zelenu travu. Ali ne jedite mesa s dušom njegovom, a tomu je krv. Jer ću i vašu krv, duše vaše iskati. Od svake ću je zvijeri iskati. Iz ruke samoga čovjeka, iz ruke svakoga brata njegova, iskaču dušu čovječiju. Ko prolije krv čovječiju, njegovu će krv proliti čovjek, jer je Bog po svojemu obličju stvorio čovjeka. Rađajte se, dakle, i množite se. Narodite se veoma na zemlji i namnožite se na njoj. I reče Bog Noju i sinovima njegovim s njim, govoreći. A ja evo postavljam zavjet svoj s vama i s vašim sjemenom nakon vas i sa svim životinjama što su s vama od ptica, od stoke i od svega zvijerja zemaljskoga što je s vama, sa svačim što je izišlo iz kovčega i sa svim zvijerjem zemaljskim. Postavljam zavjet svoj s vama, te ocele neće nijedno tijelo poginuti od potopa, niti će više biti potopa da zatre zemlju. I reče Bog, evo znak zavjeta koji postavljam između sebe i vas i svake žive tvari koja je s vama do vijeka. Metnuo sam dugu svoju u oblake da bude znak zavjeta između mene i zemlje. Pa kad oblake navučem na zemlju, vidjet će se duga u oblacima i opomenut ću se zavjeta svoga koji je između mene i vas i svake duše žive u svakom tijelu i neće više biti od vode potopa da zatre svako tijelo. Duga će biti u oblacima pa ću je pogledati i opomenut ću se vječnoga zavjeta između Boga i svake duše žive u svakom tijelu koja je na zemlji. I reče Bog Noju, to je znak zavjeta koji sam učinio između sebe i svakoga tijela na zemlji. A bijahu sinovi Nojevi koji iziđoše iz kovčega, Sem i Ham i Jafet. A Ham je otac Hanancima. To su tri sina Nojeva i od njih se naseli sva zemlja. A Noje poče raditi zemlju i posadi vinograd. I napiv se vina, opi se i otkri se na sred šatora svojega. A Ham, otac Hanancima, vidje golotinju oca svojega i kazao bojici braće svoje na polju. A Sem i Jafet uzeše haljine i ogrnuše je obojica na ramena svoja i idući natraške pokriše njom golotinju oca svojega, licem natrag okrenuvši se da ne vide golotinju oca svojega. A kad se Noje probudi od vina, dozna što mu je učinio mlađi sin i reče, proklet da je Hanan i da bude sluga slugama braće svoje. I još reče, blagosloven da je Gospod Bog Semov i Hanan da mu bude sluga. Bog da raširi Jafeta, da živi u šatorima Semovim, a Hanan da im bude sluga. I poživje Noje poslije potopa 350 godina, a svega poživje Noje 950 godina. I